Vi gledatelji dragi vjerojatno znate, ali ne znam, znaš li Mirko da je u Hrvatskoj iz Australije došao majstor borilačkih vještina Šifu Damir Tenodi koji poučava i održava seminar Tai Chi Chuana i Qigonga. Ja to znam, naravno. Ja neću vježbati, vjerojatno. Znaš li da će održati radionice? To znam, održat će radionice u Zagrebačkoj tehničkoj školi do 15. rujna, svaki ponedjeljak i četvrtak. A ovoga vikenda biti će i u Koprivnici? Da, to vidiš, znaš, i u Koprivnici, dakle 10. i 11. A mi ćemo pogledati kako su vježbali u parku Stara Trešnjaka, vjerojatno pod vedrim nebom. Šifu Damir Tenodi istočnjačkim terapijskim vještinama bavi se 40-ak godina. U Australiji na sveučilištu podučava Tai Chi, a u Zagrebu održava radionice Stav mijenja sve. Tai Chi je popularan podjednako posvuda u svijetu i vježba ga milijardu ljudi. Kad me pitaju zašto vježbate, vježbam da bi umro zdrav. Onda se ne začude kako to, jer ako ste zdravi onda ste korisni. Znači, a jedanput kad ste zdravi, možete zaboraviti na svoje tijelo i posvetiti se nekim primarnim aktivnostima. Filozofija Tai Chia je univerzalna, a temelji se na orijentalnoj medicini i borilačkim vještinama. Zovu ga još i meditacijom ili akupunkturom u pokretu. Čovjek ako si želi pomoći, mora razumjeti sebe. To je naša glavna postavka. Znači, čovjek koji vježba Tai Chi kao da gleda u ogledalo. Znači, studira sebe preko Tai Chia. Lagane pokrete Qigonga i Tai Chia može vježbati svatko, bez obzira na dob i kondiciju. Vježbanjem se postupno otkrivaju druge dobrobiti energetskog treninga, koje su tjelesne i mentalne. Ja sam došla prvenstveno iz zdravstvenih razloga, onako da se fizički bolje osjećam i tako. Onda kako je vrijeme teklo i kako sam sve više vježbala, onda sam primijetila da se i zdravstveno puno bolje osjećam, ali ne samo to, nego stvarno sam postala i smirenija i dobila sam nekakav drugi pristup i životu i stvarima i ljudima. Kao arheologinju suprugu Damira Tenodija Vesnu oduvijek je zanimala pretpovijesna umjetnost i špiljsko slikarstvo. U Australiji se upoznala s tamošnjom prastarom ikonografijom i aboriđinskom mitologijom likova Wandjina. Tako je pokrenut projekt protiv cenzure u umjetnosti. Par ljutitih aboriđana je reklo ubit ćemo vas zbog toga. Jer kako Wandjine mogu govoriti bijeloj ženi I to je sve se preokrenulo u obrnutu diskriminaciju i rasizam i uvrede koje su aboriđani sami trpili u prošlosti. Međutim, sada, kada politička korektnost podržava sentimentalnost koja nije korisna zapravo, sada pokušavaju jednostavno steći monopol na sve što je vezano uz tu tradiciju koju su sami, nažalost, potpuno zaboravili. Simboli Wandjina predstavljaju globalno buđenje duhovnosti u svijetu. Nakon nekoliko akcija za slobodu umjetnosti održanih u Australiji, nastao je Zagrebački umjetnički projekt. Vježbači Tai Chia i umjetnici spojili su sve načine izražavanja u jedinstvenu poruku. Umjetnost bez granica. Ova slika je paralelno i tekst i slika Wandjine, znači glavno biće aboriđinske mitologije. Predstavlja kako je krajnje vrijeme da se poduzmu neke akcije na nekom prvenstveno mentalnom nivou, da se premoste te barijere koje imamo u vlastitim glavama i da pokušamo povezati stvari i vidjeti neku širu sliku. Simboličnom sadnjom cvijeća koja je počela u Australiji, u Zagrebu je nastavljeno djelovanje za slobodu govora, misli i umjetničkog izraza. Prije tjedan dana oslikan je i grafit na Novozagrebačkom kružnom toku na kojem se također pojavljuju likovi Wandjina. Oni poručuju da je umjetničko komuniciranje ideja nezaustavljivo i univerzalno.